Sutra na obalama rijeke Bosne, tačno u 12 sati, prvo ovogodišnje kupanje. Tim povodom danas smo pozvali glavnog aktera ovog događaja, zajedničku legendu Hamida Begovića. Dobar dan, dobro nam došli, sretna Nova godina. Dobar dan, želim također i vama sretnu i uspješnu i puno sreće i zdrave ljubavi u tekućoj godini. Da. A isto tako želio bih iskoristiti ovu priliku da našim građanima Zenici i građankama poželim isto tako dobro zdravlje, sreću i puno uspjeha u narednoj godini, u tekućoj godini, a isto tako svim našim koji se nalaze u dijaspori želim puno sreće u ljubavi i životu, zdravlje, znači što je najbitnije. Evo. A našoj mladosti da što prije dođe do posla, da se što manje odlazi. Ovo je već postala država staraca, ovako lijepa, ovako fina, naša lijepa Bosna i Hercegovina. Da. Evo, kako sam i najavio, sutra u 12 sati, već jedan tradicionalan događaj. Pa evo, za gledalce koji ne znaju, o čemu se radi? Pa, s obzirom na moju tradiciju, počeo sam već kao mladić sa 14 godina u travniku na Plavoj vodi svoje prvo kupanje, a to je bilo, dakle, prije punih 64 godine, ovo je 65. godina. I od tada do danas nisam nikada prestao, znači, u kontinuitetu traje moje kupanje, što novogodišnje, što čimbrijade, i ne gledam na vrijeme. Žao mi je, i ovo sam očekivao i za nove godine odmah, da bi moglo biti snijega i minusa, no međutim, snijega nema. Ja prvo volim u snijeg, pa onda idem u vodu. Ali eto, kako god bude sutra, iskoristit ćemo ovu tu priliku, bit će bar minus ako ništa drugo, jer navikao sam već na to i dosadašnje moje na najnižoj temperaturi sam bio na minus 20. Prošao sam uglavnom sve rijeke u bivšoj Jugoslaviji, pa na svakoj sam se od prilike i kupao, a s obzirom da sam bio rafter, prošao sam glavne ove naše rijeke gdje se raftili. Stekao sam jedno zaista bogato iskustvo u tome, pa me mnogi pitaju, pa dokle ćeš, kaže Hamide, zar nije vrijeme da se povlačiš? Pa su me kroz to nazvali i zenički Titan. Jer godine prolazi, ja se osjećam još dobro. I najavio sam prošlo novogodišnje kupanje, da ću do 80. ukoliko me ovako zdravlje posluži, pa evo već ide u ovoj godini gazi 79. Dakle, bližimo se vjerovatno jednom oproštaju koji bi na neki način trebao da bude svećan uz poziv svim našim građanima koji budu u mogućnosti da se sretnemo na obali naše rijeke Bosne koja meni teče kroz vene. Dakle, vrijeme ide, ja se još osjećam sposoban i spreman, zato pozivam sve naše građane i građanke, omladinu, da se vidimo, da što kaže i zajedno dogovorimo o eventualnoj pripremi mladih na kojim ja već duže vrijeme radim. Međutim, sve što sam uspio pripremiti, pokušaju, hladna je voda, snijeg, ja prvo u snijeg idem, pa onda u vodu, oni to pokušaju kako baci prvu nogu u vodu, brže izlete nešto uđu. Da, to je zanimljivo. Evo, vidjeli smo dosta država, ne samo u Europi, već širom svijeta. Postoji ta tradicija kupanja u zimskom periodu i taj, možemo ga već nazvati, pokret je sve masovniji. Ovdje je, što bi reklo, knjiga spala na jedno slovo. Baš upravo tako, jer ja nešto gledam, imate mladosti, kupa se. Ali već bi generacija starijih, ako se tako već može nazvati, ali mi smo ipak treće doba, vrijeme da mlade pripremamo, da se tome nadaju u budućnosti, jer mislim da i hladno čini zdravog čovjeka. Mi sve bježimo nekako u neke buđake, gdje je vruće, gdje je ovo, gdje je ono, ali mislim da je puno zdravije. Pa zašto svijet ide u planinu, u snijeg, na smučanje, plivanje? Pa evo, mene već i zovu možda i među najstarijim plivačima na Balkanu, zimski plivač. I kada gledam te pojedine gradove, države gdje se kupa ta naša omladina, ne vidim puno da ima negdje starijih ljudi i tako dalje. Evo, ja sam cijelu prošlu godinu pokušao da nađem sponzore, da se nađem sa Rusima na ledu.
ali teško je doći do sponzora. A zaista mi je bio cilj i želja da budem i tamo. Jer mislim da mogao i to podnijeti, kao što nije zima ni tamo, kao što i ovdje. Minus 10, 15, 20, nije ni kod njih ništa niži. Prema tome, nije kasno, ako još ima interesanata, možemo se dogovoriti pa da neku zimu, možda neki dan, ako bude prilika, izleta, ekskurzije, da se usput sa njima uključim i da pokušamo tamo jedno plivanje napraviti zimsko. Hamlje, uz nadu da će vam se ova želja ispuniti, ja vam se zahvaljujem što ste odvojili vremena da dođete, da budete naš gost, a ja ću svakako pozvati sve naše gledaoce da dođu sutra u 12 sati na Kamberovića polje, znači kod Visećeg mosta, da prisustvuju ovom događaju i da budu potpora upravo vama. Hvala vam još jednom. Hvala, hvala na pozivu. Nadam se da se drugi put vidimo malo opširnije i želio bi i sreću našim forumu građana, njihovim organizatorima koji će isto puta iziđu u susret kad ićemo rada. Nadam se da će to biti ovoga puta i da ćemo biti na obostrano zadovoljstvo svi. Hvala vam još jednom. Hvala. Također. Vidimo dalje sa našim ostalim sadržajima.